po zimsko pojačanje Dragan Blatnjak. Napadač s iskustvom, koji je proteklih 6 godina proveo u ruskoj prvoj ligi, trebao bi popraviti problem neefikasnosti Osječana. Ipak još nije posve tjelesno spreman jer nije trenirao s momčadi posljednja 2 mjeseca. Pravo nastupa za momčad Osijeka Blatnjak će imati u 22. kolu na gostovanju u Splitu. Nisam u idealnoj situaciji što se tiče fizički. Nisam prošao pripreme, što je jako važno za igrača, ali ja mislim da kroz nekih 10-15 dana da bi to bilo moglo biti dobro i pre debi sa našom publikom ovdje u Osijeku da bi to bilo trebalo biti dobro i što se tiče fizički. Protiv Istre sutra Blatnjak nema pravo nastupa, a nema ga ni Antonio Perošević kao i kapetan Smoje, pa će trener Mršić tražiti nova rješenja u obrani i napadu. Prigodu su konačno zaslužili i Mislav Leki koji će zamijeniti kapetana, te Ivan Aleksić koji je protiv Metalca zabio 2 pogotka. Osječanima u goste dolazi kvalitetan pulski sastav kojeg su bijelo-plavi ipak pobijedili ove sezone i u Puli u prvenstvu i u Osijeku u utakmicama. Ekipa koja ima dosta iskusnih igrača koja će biti vrlo nezgodna bez obzira tko od njih igrao tu. Naravno, borba je za život i smrt, ali vjerujem u jednu, evo možda bez obzira na ovaj poraz u Vinkovcima, dobru atmosferu među njima, igračima i njihovu razmišljenju da će dati sve od sebe što se tiče i pameti i taktike, da nećemo ulaziti u onakve gluposti kao što smo u Vinkovcima. Osječani naravno žele isključivo pobjedu, a trener Mršić od njih zahtjeva pristup i odgovornost utakmici kakvu su imali i protiv Dinama. Teren zbog snijega sigurno neće biti idealan, no utakmica će se igrati sutra s početkom u 15 sati.